Kao i svaki živi organizam, tako i stablo ima svoj životni vijek. Poznato je da stablo od trenutka klijanja pa sve do smrti obavlja najvažniju funkciju za život čovjeka. Proizvodi kisik. Ispod platane u Nedelišću, u nedjelju ili za veće svetke, ljudi bi sjedili i uživali u njezinu hladu. Ali mještani kažu, platana je bila i više od toga. Nekad nije to bilo ispod platane, nego su se deca igrali pod birovim hrastom ili pod debelim drevom. Tak su Nedelišćanci nekad zvali ovu platanu, jer nisu znali da je ona, da je to platana, dobro, možda je neko i znao, ali ljudi su mislili da je to hrast, pa su zvali birov hrast, jer je tu bio birov na stanu, ili je to bilo debelo drevo, jer je zaista bilo debelo, valjda v Nedelišću i najdebelše. Nekad su se isto deca igrali i po danu, pa i na večer, a malo kasnije na večer i malo stareši su se znali igrati skrivoće, pa su se i malo duže skrivali. Tako da se tu sigurno je rodila koja ljubav. To znam da je zakonom zaštićena 60 godina, ali od kad je to ne bi znala reći. Tako da od samih ranih školskih dana kad smo hodali, uvijek smo se tu znali igrati nešto takvo. Dobro, sad je zimsko vrijeme pa je malo drugačije priroda, ali ono kad bude ljeto, kad proljeće, to je stvarno nešto za vidjeti i krasi to našo lijepo Nedelišće. Tu sam provela svoja mladost, tu je bilo jako lijepih trenutaka od dječje gdje smo se uvijek igrali oko te platane, a poslije su došli i mladenački dani. Bilo je tu puno sjećanja i ostalo je puno sjećanja kao na platanu, tako i na okolicu. Evo i promijenila se po ovoj ulici, se je jako toga promijenilo, tako da je ova naša platana ostala najdulje tu i najsjećanija i daj Bog da nam još puno, puno godina ostane sa nama. Nedelišće, osim što je koljevka tiskarstva, poznato je po ovoj velebnoj platani. Prvi je prirodni objekt službeno zaštićen u Međimurskoj županiji. Tako od 1963. godine i Nedelišćanske platane počinje era zaštite prirode u Međimurju. Razdoblje u 20. stoljeću kada je zaštićena ova platana, razdoblje je kada su se i u Hrvatskoj većinoma štitila pojedinačna stabla, željeći time naglasiti koliko zapravo su ona značajna, primarno zbog svoje starosti i na neki način da im se oda počast kao značajnim živućim primjercima stabala u lokalnoj zajednici. Svakako možemo reći da je ova platana začetnik zaštite prirode u Međimurju. U to doba kada je proglašena, osobe koje su bile glavne i zadužene za nju zapravo su bili povjerenici za zaštitu prirode koji su djelovali decentralizirano u odnosu na tadašnji Zagreb, a tek možemo reći zadnjih 20 godina govorimo o pravoj institucionalnoj zaštiti prirode u Međimurju kada zapravo djeluje Međimurska priroda i pripadajuće službe pri županiji koje brinu o stručnim poslovima i o zaštiti onoga što želimo ostaviti budućim generacijama. Iako nema povijesnih zapisa o tome tko je zasadio platanu, modernim metodama istraživanja određena je njezina dob. Procjena starosti nekog stabla nije postupak koji se događa često i ne događa se na svakom stablu, no kada se on dogodi, dogodi se jednom u životu. Stablo javorolisne platane smješteno u središtu naselja Nedelišće doista je impozantne veličine. Mnogo se već godina nagađa koliko je ona zapravo stara, a upravo ovim postupkom saznaćemo i to. Laboratorij za izmjeru šumskih resursa je u mogućnosti raditi takve analize. Ono što će se danas raditi je uzimanje izvrtka preslarovim svrdlom i dalje će se raditi procjena starosti na temelju analize dobivenih izvrtaka iz stabla. Postupak nakon vađenja izvrtka je da se izvrtak posuši, nakon toga se zalijepi na podloške i nakon toga se radi priprema brušenjem, brusnim papirima različite granulacije i nakon toga se pod stereolupom mjere, odnosno broje godovi. Nagađanja su mjerenjem konačno pretočena u brojke. Svrdlom je utvrđena približna dob platane, 213 godina,
Prilikom zdravstvenog pregleda platane utvrdili smo da je zdravstveno stanje dobro, vitalitet je dobar. Otkrili smo nekoliko plodišta gljive truležnice i neka oštećenja koja smo kompenzirali sa sustavom stabilizacije, sa orezivanjem, tako da ostatak zdravstvenog stanja je više nego zadovoljavajuć, pogotovo uzevši u obzir dob i dimenziju samog stabla. I što se tiče ovih platana koja su sađena iz Napoleonove ere, ovo je možda jedno od najbolje očuvanih stabala u Hrvatskoj. Laskavo je vjerovati da je nedelišćansku platanu zasadio neki Napoleonov vojnik u prolazu. Kako god bilo i koju god ulogu u životu imalo, značaj jednog stabla teško je procijeniti. Njegova vrijednost je neprocjenjiva.